Se smoći ova... da ću kad dođem u Šibenik prvu stvar izmoliti Oče naš, zdravo Mariju, slava Ocu i to ću sad i napraviti. U ime Oca, Sina i Duha Svetoga, amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas, otpusti nam gdje naše, kako bi otpuštili dužnicima naše. Uvedi nas u nas. Stvarno Božja milost što mi se dogodilo, da sam ovo prošao, da sam došao živ i zdrav, jer ko ne, ne mora vjerovat, ali to je onako sve kako je. Trebalo nam je skoro mjesec dana da dođemo do Gibraltara. Toliko je Mediteran bio kompliciran i težak. Svaka punta je drugi vitar. U Italiji se pola punte zovu Spartivento. Sve vam znači podjela vitra, jeli, pa onda znaš da s jedne punte puše jedan, na drugoj drugi. Tako je sad u povratku bilo, ali srećom su mi vjetrovi nosili sve više vamo prema Jadranu, prema Šibeniku. Ja sam